Većina tu nije uspješna. Ne zamjerite. Ali da li je većina uspješna u bilo čemu? Nije. Dakle, ne postoji posao u kojem je većina uspješna. Ako znate za takav biznis, javite mi ga i prva postajem dijelom te priče. U principu gdje god i kad god radimo nešto što je bazirano na našem radu, gdje se rezultati zasnivaju na našem trudu, ne samo na vremenu, da imamo nekakvu fiksnu plaću za toliko i toliko sati rada, nego baš na našem radu, na proviziji, uvijek je situacija takva da neće svi biti uspješni. Biće uspješni oni koji su u stanju izboriti se sa sobom, koji su u stanju nadvladati izazove koji se nađu pred njima i zato je mali postotak ljudi uspješan. Isto je u poduzetništvu. Neće svaka firma uspjeti, neće svaka firma opstati, jer to je isto proces učenja i poduzetništvo je u principu jako puno rada na sebi. Samo što mnogi ljudi to ne uviđaju dok ne krenu se baviti poslom.